Fakultet organizacije i informatike, njegovi studenti, nastavnici i djelatnici slave veliki jubilej. 60. obljetnicu postojanja te 48. godišnjicu od osnivanja. Te sada davne 1962. godine osnovana je Viša ekonomska škola koja je bila temelj za osnivanje današnjeg Fakulteta organizacije i informatike. Smješteno u preljepoj povijesnoj zgradi nekadašnjeg Isusovačkog kolegija iz 17. stoljeća u centru Varaždina, FO je prve studente upisivao u prvi semestar školske godine 1962-63. I to one koji su željeli postati stručnjaci za samostalno organiziranje i vođenje složenijih ekonomskih poslova u privredi i javnoj upravi. Samo da nas podsjetim, 62. godine su Beatlesi izdali pjesmu Love Me Do, umrla je Marilyn Monroe. Amerikanci su uspjeli staviti Johna Glenna u orbitu i bili su sretni jer su počeli sustizati Ruse. A u informacijskim znanostima prvi put je spomenuto New York Timesu osobno računalo kao termin iz budućnosti, a računala su bila velika poput soba. Tada, te godine je netko u Varaždinu, koji je zapravo bio periferija svijeta, shvatio da tadašnji udruženi rad treba podržati zapravo i informatikom. I na toj tradiciji koja sada traje već 60 godina je nastao FOI. 1974. godina označava važnu prekretnicu u povijesti FOI-a. Odlukom Znanstveno-nastavnog vijeća Viša ekonomska škola prerasta u Fakultet organizacije i informatike. A godinu dana poslije FOI postaje dijelom najvećeg i najstarijeg hrvatskog sveučilišta, Sveučilišta u Zagrebu. FOI je od samih početaka prepoznao važnost povezivanja s gospodarskim sektorom, što će kasnije odigrati veliku ulogu u izvođenju preddiplomskih i diplomskih studijskih programa, obogaćenih novim metodama učenja i poučavanja, prožetih provođenjem organizirane stručne prakse, u čemu je FOI i danas predvodnik u Hrvatskoj. Danas FOI njeguje suradnju i partnerstva s velikim brojem najjačih tvrtki u regiji, a konačan rezultat toga predstavljaju visoko kvalificirani informacijsko-komunikacijski i ekonomski stručnjaci, koji nakon studija na FOI-u ostvaruju iznimne karijere na visokim korporativnim pozicijama i osnivaju svoja poduzeća, na čemu se temelji razvoj IT industrije središnje i sjeverne Hrvatske. FOI kao fakultet je super poslovni partner, ali isto tako i studenti koji dolaze su jako kvalitetan kadar. Naravno, treba i praktično znanje koje mi pokušavamo davati kroz studiranje zajedno u suradnji sa FOI-em. I tu znači imamo iznimnu suradnju već dugi niz godina, svake godine sa nečim novim, idemo nekim novim inicijativama i mislim da je najveća vrijednost naše suradnje što smo inovativni i proaktivni zajedno u toj suradnji. FOI je zapravo fantastično reagirao na sve promjene u tržištu u zadnje vrijeme, posebice ovaj novi program Biznis vijeća FOI-a, gdje su zapravo pozvali predstavnike ključnih tvrtki sa područja Hrvatske, gdje su zajedno htjeli formirati i možda proaktivno reagirati na promjene na tržištu. 70% ljudi svih naših zapravo koji su u IBM X-u, nas ima sad preko 230, su zapravo došli s FOI-a, što pokazuje da zapravo taj kadar je jako dobar, jako kvalitetan. Spojite organizacije informatike, što je danas jako bitno. Znači, sami informatičari nisu dovoljno danas da su samo informatičari, nego ta nekakva nota organizacije i zapravo nekakvog poduzetništva i mogu reći ekonomije je dosta bitno da je prisutna kod mladih kadrova. Do ovog velikog i značajnog jubileja FOI je doveo zajednički rad i predanost svih djelatnika, nastavnika, stručnjaka i suradnika, kao i svih prethodnih zaposlenika, znanstvenika i entuzijasta koji su doprinijeli stvaranju institucije koju FOI danas predstavlja. To je jedna institucija koja je ima nekakva obilježja zapravo obitelji. Mi imamo relativno plitku organizaciju, svi se poznajemo, nemamo nekakve jako čvrste hijerarhije, ne? Dijelimo, i to možda i naš prostor uvjetuje, znači da smo svi tu povezani. Da bismo došli do toga što smo danas, u sam rad i doprinos razvoju FOI-a utkali su se mnogi djelatnici, nastavnici, kao i administrativno osoblje kroz punih 60 godina FOI-a. Misija FOI-a je i u narednom razdoblju biti vodeći fakultet u Republici Hrvatskoj u obrazovanju i znanstveno-istraživačkom radu u informatici, organizaciji i poslovanju.